6. veljače počinju radovi na obnovi placa u Gružu. Kako se datum približava, to je veća pobuna zbog seritbe u Lapad na čak 9 mjeseci. I sanitata kažu odluka je donesena, park Luja Šoletića ne dolazi u obzir. Mi, nažalost, plac možemo izmjestiti na prostor placu. Što i radimo. Znači, i mi smo naučili na placu u Gružu i puno nam lakše raditi na placu u Gružu. Međutim, placu možemo premjestiti na drugu placu. Na prostoru parka u Gružu su se mogli organizirati sajmovi koji traju jedan kraći period. Ipak pričamo o periodu 9 mjeseci. Gruž funkcionira, svima nam je navika poći u Gružu, ali u Lopadu kad pogledate i metar je manji sve. Svjesni smo da je prostor uvučen, ali organiziramo sve da to tamo dođe. Nemamo prostora u gradu gdje možemo nešto drugo organizirati. U tijeku su konzultacije sa zakupcima kako bi se dobio uvid u broj stolova koji bi zakupcima trebao, to jest koliki je broj trgovaca voljen u prvoj fazi preći u Lapad. Direktorica tvrdi, bit će i parkinga za sve zainteresirane. Znači, prodavačima će se osigurati nesmetani dotok robe na placu Lapada, parking imamo na bulevaru, imamo ispod igrališta prema uvali Lapad, znači treća zona, kogod ima plaćenu treću zonu, imat će mjesto za parkiranje. Barčot poručuje kako joj se zakupci do sad nisu obratili s problemima poput onog o odvajanju od ribarnice. A mi se slažemo da je ribarnica ostaje dole, da plac ostaje ovamo. Isto smo tako bili ponudili da neko možda dođe u prostore gore sa ribom. Nismo imali zainteresiranih osoba. Podsjetimo, cijena obnove placa Vrtoglavih 18,5 milijuna kuna, to jest oko 2,5 milijuna eura. Radovi bi trebali trajati 9 mjeseci.